Dragi učenici, dobar dan na početku još jednog sata iz hrvatskog jezika. Danas ćemo čitati ulomke iz jednog romana i pisati svoje dojmove, svoje zabilješke na temelju pročitanoga. Evo vidimo ilustraciju naslovne stranice romana koji se zove Zločin i kazna. A autor romana je ruski pisac Fjodor Mihajlović Dostojevski. Pogledajte naslovnu stranicu, zapažate li detalje na slici, tko je muškarac, što drži u ruci, tko je drugi lik na slici, gdje se nalazi, što drži u ruci, kakva je to situacija. Evo za motivaciju toliko. Što ćemo i kako danas raditi? Ja ću vam čitati ulomke iz romana, vi ćete slušati, mjestimično zaustavljati ovu prezentaciju i pisati prema uputama. Treba vam naravno ovo računalo, tablet ili mobitel koji koristite, te bilježnica i olovka. Da se malo prisjetimo, jesmo li već čitali o ubojstvima u književnim dijelima? Jesmo. U prvom razredu čitali smo kako je Judita ubila Holoferna. Ove godine čitali smo pripovetku Crni mačak, kako je jedan čovjek ubio svoju ženu. I čitali smo Smrt Smajla Gečengića, gdje smo vidjeli kako su i njega ubili. Dakle, u književnosti su opisana, prikazana ubojstva. Međutim, postavlja se pitanje, smije li čovjek ubiti drugog čovjeka? Kakav je stav o tome u pisanim i nepisanim zakonima? Ja ću sada čitati prvi ulomak iz romana, a vaš će zadatak biti, kad slušate, odmah razmišljajte o svom zadatku nakon ulomka. Kad ja pročitam ulomak, zaustavite video i možete odmah riješiti zadatak. Zadatak je predstavite mladića s početka romana. Dakle, trebate napisati kakvo je njegovo materijalno stanje, po čemu to zaključujemo, u kakvom je stanju njegov kako se to vidi u njegovu ponašanju. Dakle, pozorno pratite ulomak i onda napišite svoje odgovore. Na početku mjeseca srpnja, po neobično toplom vremenu, predveče, iziđe neki mladić na ulicu iz svoje sobice, koju je bio unajmio kod stanara u Eskoj uličici, te krene polagano kao da se skanjuje prema Kanu mostu. Sretno je izbjegao susret sa svojom gazdaricom na stepenicama. Njegova sobica nalazila se pod samim krovom visoke četverokatnice i ličila više na ormar nego na stan. Gazdarica pak, koja mu iznajmljivaše tu sobu s objedom i poslugom, stanovala je jedan kat niže, u zasebnu stanu. Pa kad god bi izlazio na ulicu, morao bi svakako proći kraj gazdaričine kuhinje, koja je gotovo uvijek bila širom otvorena na stubište. I svaki put, kad god bi ovu prolazio, mladića bi podilazilo neko bolno, strašljivo čustvo, kojega se stidio i zbog kojeg se mrštio. Dužan je gazdarici i kosom na glavi, te ga je strah da se ne sretne s njom. Nije on bojažljiv i zastrašen, nego baš obratno, no od nekoga je vremena bio u razdražljivu i napetu stanju, koje je ličilo na hipohondriju. Toliko se zadubao u samoga sebe i usamio, da se bojao čak svakoga susreta, a ne samo susreta s gazdaricom. Ubila ga siromaština, ali ga je ta tjeskoba u posljednje vrijeme prestala tištiti. Svojim svakidašnjim poslovima sasvim se prestao baviti i nije htio da se bavi. U stvari se on nikakve gazdarice nije bojao, ma što mu god ona spremala, ali zastajati na stubama, slušati koje kakve gluposti o dnevnim tricama,
kojega se ništa ne tiču, sve to navaljivanje da plati, sve te prijetnje, pritužbe i usto se još sam izvlačiti, ispričavati se, lagati. Da bolje je šmugnuti niz tube kao mačka i izmaći da te nitko ne vidi. Sad možete zaustaviti video i vratiti se na zadatke. Nakon što odgovorite na pitanje, nastavite gledati video. U drugom ulomku, koji ću sad pročitati, trebate obratiti pažnju na to o čemu Rodion razmišlja. Kakvi mu se samome čine njegovi postupci. Ilustracija koju vidite na slajdu očito pokazuje da je čovjek dosta zbunjen i nesiguran, možda čak i uplašen, pa probajte pronaći te elemente u ulomku. Međutim, ovoga puta bojazan od susreta sa svojom vjerovnicom prenerazi čak i njega samoga kad je izišao na ulicu. Na ovakvo djelo hoću da se odvažim, a o vama se bojim takvih sitnica, pomisli on s čudnim smiješkom. Da, sve je u rukama čovjeka, a uvijek mu izmakne ispred nosa, jedino zbog plašljivosti, takav je već aksijom. Zanimljivo je čega se ljudi najviše boje. Novoga koraka, nove vlastite riječi boje se oni najviše. Uostalom, ja brbljam previše, zato i ne radim ništa jer brbljam. No možda je i ovako. Zato brbljam jer ništa ne radim. Naučio sam se brbljati za ovih posljednjih dana ležeći dane i noći u kutu i premišljajući o tricama i kućinama. No, zašto ja sada idem? Zar sam ja sposoban za to? Zar je to ozbiljno? Nimalo nije ozbiljno. Tako fantazirajući sam sebe tješim, igrarije. Pa da, možda i jesu igrarije. Zaustavite opet video i riješite zadatak. Sada ćemo čuti kamo je došao Rodion. Opisat ćete odnos između njega i žene koju je došao i prokomentirati njihov razgovor, kako teče taj razgovor, kakav je ton razgovora, kako se tko od sudionika razgovora u njemu osjeća. Vrata se kao i onda odškrinu tek kao mala pukotina i opet se upilje u njega dva oštra nepovjerljiva oka. Zbuni se sada Raskolnikov i počini gotovo grdnu pogrešku. U strahu neće li se starica uplašiti što su sami, a i ne nadajući se da će je razuvjeriti kad ga vidi, uhvati on vrata i potegne ih k sebi, da ne bi baba odnekud naumila opet da se zaključa. Kad je ona to opazila, nije doduše trgla vrata natrag k sebi, ali nije ni ispustila kvaku, tako da je zajedno s vratima skoro izvukao na stubište. Ali kad je vidio da se ispriječila na vratima i da ga ne propušta, pođe ravno na nju. Ona odskoči uplašena, htjede nešto reći, no kao da nije mogla, pa izbeći oči u njega. Zdravo, Aljona Ivanovna, započne on, što god je mogao slobodnije, ali glas ga nije poslušao, nego se pretrgnuo i zadrhtao. Ja sam vam donio stvar, ali bolje da odemo ovamo, na svjetlost. Ostavi je da i bez poziva pođe u sobu. Starica potrči za njim, jezik joj se razveza. Gospode Bože, što bi vi? Što ste vi? Što bi vi? Ta molim vas, Aljona Ivanovna, znanac vaš, Raskolnikov, evo zalog sam donio što sam obećao nedavno. I o njoj pruži zalog. Starica pogleda časom zalog, ali odmah upre oči ravno u oči nezvanoga gosta. Gledala je pozorno, pakosno, nepovjerljivo. Proteče otprilike čas. Njemu se čak učini da je u njenim očima nešto nalik na podsmijeh, kao da je već sve prozrela. Osjećao je da se buni, da ga hvata užas, toliki užas i da će, čini mu se, ako ga bude još pola sata motrila ovako, bez ijedne riječi, pobjeći od nje. Da što me gledate tako, kao da me niste poznali, progovori on i sam pakosno.
Ako hoćete, uzmite. Ako nećete, otići ću k drugima. Nemam vremena. Nije ni mislio da to rekne, nego mu je samo odjedanput izletjelo. Starica se snađe, odlučni ju je ton posjetioca očevidno obodrio. A što ti, baćuška, tako najedanput? Što je to? Zapita gledajući zalog. Srebrna tabakera, govorio sam vam posljednji put. Ona pruži ruku. A što ste tako blijedi? Eto i ruke vam dršću. Jesi se trapio, baćuška? Groznica, odgovorio on isprekidano. Htio ne htio, problijediš kad nemaš da jedeš. Dometne jedva izgovarajući riječ. Opet mu je nestajalo snage, no odgovor se učini uvjerljivim. Starica uzme zalog. Što je to? Zapita ona, pošto je još jedanput pozorno promotrila Raskolnikova, te stane zalog mjeriti u ruci. Stvar, tabakera, srebrna, pogledajte. Kao da i nije srebrna. I koliko si omotao. Zaustavite i riješite zadatak. Sada ćemo pročitati sam čin ubojstva. Nakon toga vi napišite u 2-3 rečenice kako ste doživjeli ubojstvo u navedenom ulomku. Razveže udicu, okrene se ona k prozoru, k svjetlu. Svi su prozori kod nje bili zatvoreni, iako je bila zapara, te ga napusti na nekoliko časaka i okrene mu leđa. On raskopča kabanicu i izvuče sjekiru iz petlje, ali je ne izvadi sasvim, nego je samo pridrži desnom rukom pod odjećom. Ruke su mu bile strašno slabe. Osjećao je kako mu se svakim trenutkom sve više koče i zamiru. Bojao se da će pustiti i ispustiti sjekiru, a odjednom mu se nekako zavrti u glavi. Takoliko je on to zamotao, zavikne ljutito starica i počne se okretati prema njemu. Ni časa nije smio časiti više. Potpuno izvadi sjekiru, zamahne obje ručke, jedva iznajući za sebe, te skoro bez napora, skoro mahinalno spusti ušice na glavu. Kao da uopće nije upotrijebio snagu. No čim je jedanput spustio sjekiru, odmah se porodi u njem snaga. Starica je bila, kao svagda, gologlava. Svijetla, prosjeda, tanka njega, kosa, bila je po običaju masno omazana uljem, spletena u sitnu pletenicu i pribodena komadom rožena češljića, što je strši u zatiljku. Kako je mala rasta, udar je pogodi u samo tijeme. Zavikne, ali vrlo slabo, i odjednom se spusti na pod, iako je još uspjela podići oba dvije ruke prema glavi. U jednoj je ruci još vazda držala zalog. Sada on iz sve snage udari jednom, pa još jednom, sve ušicama i sve po tjemenu. Krv joj brizne kao iz prevaljene čaše i tijelo joj se sruši nauznak. On odstupi, pusti je neka se sruši i odmah se nagne nad nju. Bijaše je već mrtva. Oči su joj bile izbuljene, kao da će joj iskočiti, a čelo i cijelo lice smežurano i nakazno od grča. Zaustavite i riješite zadatak. Evo za danas toliko. Vi još samo trebate usporediti prikaz ubojstva ove starice s nekim drugim književnim prikazom, na primjer u Crnom mačku ili Smrti Smajlage Čengića. Želim vam uspješan rad. Doviđenja.